Dakle, zato što smo dosljedni. Rekli smo, kao i većina oporbe, da je ova tema stavljena na dnevni red protuustavno i čemu onda sudjelovati u raspravi koja za nas ne postoji. Dakle, ona je nametnuta u Hrvatskom saboru mimo Ustava. Mi smo prisegnuli na Hrvatski Ustav, nismo prisegnuli na briselsku karijeru Andreja Plenkovića, koji je svašta naobećavao u Briselu bez da se dogovorio s onim s kojim se trebao dogovoriti. Što god ja mislio i o jednom i o drugom, dakle i ovom njihovom sukobu. I ova danas točka nema za cilj da se ukrajinski vojnici obučavaju u Republici Hrvatskoj. To nije cilj Andreja Plenkovića. Cilj je briselska karijera i cilj je razračunavanje s oporbom. Vidjeli ste što je izjavio jučer nakon predsjedništva HDZ-a Andrej Plenković. Dakle, da je ovo za njih win-win situacija. Nema govora o Ukrajincima. Nema govora o patnji ukrajinskog naroda. Nema govora o ruskoj agresiji. Ovo je za nas win-win situacija. Ja u tome ne mislim sudjelovati jer sam dosljedan. Dakle, imam svoj stav javno govorim, ne bježim od nikoga, ovdje sam pred vama, ali u raspravi koja je protuustavna neću sudjelovati, čekam ovu točku koja se tiče istražnog povjerenstva oko INE. Što će biti ona za glasanje? Dakle, ako ne sudjelujemo u raspravi o nečem što je protuustavno, naravno da nećemo ni glasovati o tome. Nek se izvole dogovoriti predsjednik Republike i predsjednik Vlade. Mi jesmo za pomoć ukrajinskom narodu, ali da to bude ustavno i isto tako, dakle, da se uvaži ovaj aspekt sigurnosti hrvatskih građana, da Hrvatska, ako idu sve europske zemlje, sve članice NATO-a u tom smjeru, to da. Posebno ako govorimo o obuci, ne znam, pirotehničara, tehničkog osoblja i toga, mi tu nemamo nikakvih problema s tim. Dakle, ovo danas gore nije obračun s Ruskom federacijom i pomoć ukrajinskom narodu, ovo je pokušaj, ali smiješni pokušaj obračuna s oporbom. Korumpirana Plenkovićeva klika, koja iz dana u dan niže afere, se neće izvući. Neće se sakriti iza napadnutog ukrajinskog naroda. To im neće. Oni su ti koji se sakrivaju iza napadnutog ukrajinskog naroda, koji je izložen agresiji. To im neće proći. U slučaju da vladajući ne dobiju sad podršku ovaj prijedlog ne prođe u Saboru, brine li vas ono kako poručuju opet iz HDZ-a, na kojoj ćete biti strani povijesti? Ministar obrane jučer na odboru objašnjavao da ovo nije samo ovo kao predsjednik, nego da je ovo vrlo značajno i za oružane snage Hrvatske u smislu i da će u okviru te emisije dobiti neke zapovjedne funkcije. Ja sam na pravoj strani povijesti, svaku večer prije spavanja razmislim onome što sam taj dan radio. Da me ljudi koji su primali pozajmice od prvog plinarskog društva prozivaju za veze s Ruskom federacijom, dok me istovremeno prvo plinarsko društvo tuži i traži od mene 25.000 kuna, dok me ljudi povezani s ruskim tajkunima i stranka povezana s ruskim kapitalom zato proziva, dakle, nema nikakvog straha. Ne za moju savjest, dakle, jer mi je jasno gdje sam i na kojoj sam strani, nego sam svjestan da to niti jedan građanin sa zrno soli u glavi ne može uzeti kao nešto što je relevantno i točno.